Dobar dan. Evo danas radimo i dalje u Scratchu. Imamo naslov matematički kviz na stranici 146. u udžbeniku. I možemo se otvoriti online Scratch. Prvi nalaz. Kreirajte. Znači video na početku, neke upute, to nam ne treba, možemo zatvoriti i možemo krenuti. Znači u pitanju je novi pojam koji se naziva varijabla. Znači varijabla je u stvari neki spremnik u koji spremamo bilo neke brojeve, bilo tekst i tako dalje. Mi ćemo danas spremati u naše varijable brojeve. Varijabla možemo i drugi način kako da si to protumačimo i razumijemo što je varijabla. Dakle, nešto što je promjenjivo, još kažemo za to da je varijabilno. Tako možemo reći da je vrijeme vani promjenjivo ili da je varijabilno. Znači, izmjenjuje se sunce, kiša, oblaci i tako dalje. Mi ćemo varijablu nazivati još i neki spremnik, to je privremeni spremnik. On sprema, znači, brojeve naše koje ćemo mi njemu zadati. Bočica s vodom može biti dobar primjer, ili čaj što je već unutra. Znači, napunimo ju do kraja i tada taj spremnik, bočica, odnosno varijabla, ima neku vrijednost. Dakle, puna je bočica. Ako mi malo popijemo, tada se mijenja vrijednost te varijable. Dakle, evo kao što možemo primijetiti, koristimo dva pojma, varijabla, znači spremnik, i vrijednost u tom spremniku. Mi ćemo napraviti svoje varijable u Scratchu, pa dolje imamo jednu kategoriju, ovu neku tamnu narančastu koju nismo još koristili, pa ajmo sada. Ova mačka ovdje nam ne treba, pa možemo ju x-nuti, znači bacimo ju u koš i idemo po varijable ovdje. I mi ćemo napraviti svoje varijable s kojima ćemo raditi. I koristit ćemo ovo tu postavi moja varijabla i tako dalje, malo kasnije kada napravimo svoje varijable. Evo samo da kažem koji program radimo. Na 147. stranici u udžbeniku napravit ćemo ovakav jedan program. Ok, dakle idemo na naredbu, napravi varijablu. Napravit ćemo nekoliko varijabli. Prva će se zvati prvi broj. U redu. Evo tu je naša varijabla prvi broj. Ovdje lijevo imamo kvačicu, to znači da je tamo desno vidljiva varijabla koja će se kasnije, znači vrijednost u njoj nula, će se mijenjati kako mi to njoj zadajemo. Pa idemo po novu varijablu, znači napravi varijablu i nadat ćemo ju drugi broj. U redu, i možemo dalje. Idemo po varijablu naziva treći broj. Napravi varijablu i pišemo treći broj. U redu. Mi ćemo koristiti varijable u koje ćemo spremati vrijednosti razlike iz broja. Znači, računske operacije plus i minus i budemo još i umnožak. Dakle, množit ćemo. I te varijable isto moramo napraviti. Idemo opet napraviti varijablu, pa ćemo ovdje nazvati zbroj. Po novu varijablu naziva razlika. U redu. I odmah sad dok radimo varijable, budemo napravili novu varijablu, naziva umnožak. U redu. I možemo mi onda sad krenuti s našim izračunima. Mi ćemo pokrenuti program koji napravimo nakon što stisnemo strelicu. Pa idemo mi onda događaji, znači da se nešto dogodi kada stisnemo zastavicu. Malo ću povećati. Ok, znači kada je kliknuta zastavica, nešto se radi. Pa idemo opet dolje po varijable i idemo, znači, po novu naredbu, piše postavi nešto, neku varijablu, na nulu. Dakle, mi ćemo ovdje staviti, ovdje već nuli drugi broj, mi hoćemo ovdje prvi broj. Dakle, postavi prvi broj na nulu. Ok, ali mi hoćemo postaviti neki broj, znači prvi broj, da je jednak nekoj nasumičnoj vrijednosti. Nasumično znači slučajno. Dakle, da sam Scratch, odnosno računalo, odabere neki broj od do.
Pa idemo na operacije, dakle ova zelena kategorija. I ovdje imamo što nam je potrebno. Piše slučajan broj od 1 do 10. I to vučemo ovdje na mjesto nule. Mi ćemo ovaj broj, prvi broj će pohranjivati neki slučajni broj. Možemo promijeniti od 50 do, na primjer, 99. Dakle, računalo će odabrati neki broj od 50 do 99, dakle, tipa 70, 83, 51 i tako dalje. Dakle, mi ne odlučujemo o tome, nego odlučuje računalo. Pa idemo istim načinom po drugi broj. Znači, trebaju nam više brojeva da možemo s njima računati. Idemo opet po varijable, pa ovdje piše postavi drugi broj. Ok, znači već je tu zadano drugi broj i to nam treba. Pa idemo mi opet na operacije po slučajan broj, kao i prije. Znači, možemo ovdje staviti od 1 do 49. Zašto? Pa, recimo, mi ćemo sad oduzimati prvi broj minus drugi broj. Nećemo oduzimati, znači, manji minus veći, nego veći minus manji. Znači, prvo ćemo neki broj od 50 do 99 minus neki drugi broj od 1 do 49. Pa možemo ići po opet dolje varijable i opet postavi. Ok, znači hoćemo prvo nešto zbrojiti, a mi smo prije napravili ovdje varijablu zbroj. E, i ona će nam poslužiti da u taj spremnik, u taj zbroj, u tu varijablu zbroj, pohranimo zbroj prvog i drugog broja. Dakle, ovdje onda postavi, idemo na zbroj, znači zbroj mora biti prvi broj plus drugi broj. A to ćemo napraviti opet s ovom zelenom kategorijom operacije. I tu gore lijepo imamo računsku operaciju zbrajanja. I nju vučemo ovdje gdje je nula, postavimo ju tu. I ovdje sada moramo vući iz kategorije varijable prvi broj plus drugi broj. Ok, prvi broj ovdje, vučemo tu. Evo samo da pokažem da se krivo ne uvuče unutra, kad dođemo mišem i ovdje kad se promijeni u svjetlo polje, ovo prvo polje, kamo želimo staviti prvi broj, tada možemo pustiti. Znači, dođemo tu, ok, svijetli, pustimo i unutra je, dakle, prvi broj i još moramo ovdje staviti drugi broj. Dakle, drugi broj je ovdje varijabla i nju isto pustimo, evo kada svijetli, svijetli, pustimo i napravili smo. Dakle, možemo ovaj program izvesti da vidimo samo ovaj dio koji smo napravili, a to je samo za zbroj. Kliknemo tu gore zastavicu i evo ga. Dakle, računalo, odnosno Scratch, odlučilo je da će za prvi broj uzeti nasumičan, odnosno slučajan broj 77. Ok, računalo je odlučilo da će drugi broj glasiti slučajan broj 15. I postavi zbroj na zbroj prvog i drugog broja. Dakle, 77 plus 15, zbroj iznosi 92. Ok. Evo, uskoro ćemo vidjeti veliku prednost tih varijabli. Varijable koristimo kada god nam je potrebno. Ne moramo uvijek pisati neki broj plus neki broj, nego uvijek možemo uzeti te varijable koje će pamtiti te brojeve. Možemo ići sada na razliku. Dakle, oduzimanje. Tu je opet postavi naša naredba, vučemo ju tu, ovdje biramo našu varijablu koju smo prije napravili razlika. Idemo po operacije i vidimo da tu je minus, znači oduzimanje, razlika, vučemo kao i prije na mjesto nule i tu nute u prvo polje ćemo postaviti prvi broj, a u drugo polje drugi broj. Sada vidimo zašto smo morali uzeti da prvi broj varijabla pohranjuje neki veći broj od varijable drugi broj. Da možemo oduzimati veći minus manji. Pa idemo opet po operacije, to tu smo već i na varijable idemo, znači, umjetnuti unutra prvi broj kao i prije. Evo, svijetli klik, drugi broj mi je ovdje, tu gore, svijetli, pustimo. Ok, ajmo isprobati. Sad će uzeti Scratch, odnosno računalo, neke druge nasumične brojeve. Strelica, odnosno zastavica, i imamo prvi broj 70, drugi broj je 19, 70 minus 19, razlika iznosi 51. Odlično. Sada možemo upotrijebiti konačno i onaj treći broj koji smo napravili kao varijablo. Treći broj,
možemo ga tu unutra staviti ispod drugi broj, da je lijepo sve po redu. Dakle, idemo opet na postavi, tu unutra ispod drugi broj ga pustimo, biramo ovdje treći broj, a treći broj nećemo neki veliki raspon, slučajni broj od do staviti, tako da i o nama je u glavi lakše provjeriti koji bi to umnožak onda bio kad ćemo množiti neki broj s trećim varijablom treći broj, pa idemo opet na operacije, slučajni broj od do. Pa možemo samo staviti do 3. To znači da računalo može samo uzeti brojeve 1, 2 i 3. Ok, idemo mi reći skreću da on nešto radi, da napravi neki umnožak. Pa idemo mi opet na postavi, znači na kategoriju varijable, postavi ovdje i ovdje ćemo birati varijablu koju smo napravili prije umnožak. Ok, možemo pomnožiti prvi i treći broj. Znači prvi broj u rasponu od 50 do 99, a treći broj u rasponu od 1 do 3. Znači bilo koji broj koji će računalo uzeti. I idemo mi opet na operacije, evo tu je umnožak, vučemo opet nutra. Po varijable idemo, ovdje imamo prvi broj, klik i imamo treći broj. Ok, idemo provjeriti, klik na zastavicu. Ok, i sad imamo baš sve ovdje izračune, sve smo upotrijebili. Prvi broj 74, ok, to je tu prvi broj, puta treći broj nam je 2. Super, lako za i u glavi izračunati, dakle 74 puta 2, umnožak iznosi 148. Evo ga, sve radi odlično, sad ja mogu razne varijacije, razne zadatke raditi ovdje, bilo što mogu dalje računati, jer smo već postavili od do raspon brojeva za prvi broj, za drugi broj, treći broj itd. Dakle, ovo je samo jedan uvod u varijable, dakle promjenjiva neka vrijednost. I više varijablama ćemo u petom razredu. Evo je bio jedan uvod da shvatimo da je varijabla u stvari spremnik. Spremnik koji pohranjuje neke brojeve. Ok, i možeš lijepo tako napraviti program, kao što je ovdje, pogledati kako to računa, kako se pohranjuju brojevi u varijable. Znači ovdje lijepo si provjerimo kako se to odvijaju izračuni i može jedna slikica ovakvog zaslona na WhatsApp i to je to. I vidimo se naravno u školi. Lijep pozdrav!